Grupica dobrovoljaca raznih uzrasta posjetila je Restauratorski zavod u Zagrebu. Znali su da se ondje nešto restaurira i spašava od propadanja, a nisu ni pretpostavljali kako će moći slobodno šetati prostorom, razgledavati umjetnine i razgovarati s restauratorima kojima je glavni zadatak vratiti stari sjaj ovim predmetima. Ovoj skulpturi, na primjer, nedostaje cijela ruka. Svaku pojedinu skulpturu treba najprije podmastiti, dobro očistiti, mic po mic, milimetar po milimetar. Ako vas netko pita za neki primjer strpljivog čovjeka, svakako mu možete predočiti ovaj kadar. Na nekim su se skulpturama stvorile male rupice jer su možda bile smještene u vlažnim prostorima i tamo su ih napali kukci. Ovo je nekada bio oltar u crkvi. Čisti se polako štapićem namočenim u otapalo. Cilj je očistiti oltar da se nimalo ne uništi. Djelatnici restauratorskog pravi su odgonetači povijesti, jer se pod jednim slojem slike često nalazi još jedan sloj koji nam pokazuje sasvim drukčiju umjetninu. Ovo su stvarni primjeri koji su uvod u malu radionicu. Mnogi su umjetnici prekrivali svoje slike bilo zbog ekonomskih razloga ili im se nisu sviđale, ali su prekrivali i tuđe, a često se ispod skrivaju remek djela. Tako su se i na njihovim pločicama pojavili zanimljivi ornamenti, a na jednom smo čak uspjeli iščitati i stvarno zanimljiv natpis: puni krug. Dodatno nas je bacanje odvelo do projekta Pazi snima se. Za 2 tjedna